Bilo je i nestalo detalja, ali je ostalo uvjerenje kod svih Hrvata da je potreban jedan novi, jedan 10. travnja, jedan novi dan slobode, časti, ponosa. I on je došao možda kada su mnogi vjerovali da je vrlo i vrlo daleko. Mrtva Radića je hrvatski narod otpravio na Mirovoj sa vjerom da će se ispuniti njegova zadnja želja i oporuka nikada više u Beogradu. Čak su i predstavnici prečanskih Srba, to jest Srba i pravoslavaca s ovu stranu Zemunskog mosta, jasno i glasno govorili da Jugoslaviju treba uništiti i da treba stvoriti Hrvatsku državu. Cijeli narod je bio u hrvatskom pokretu za oslobođenje. A dok je narod skupljao stare kuburuje i oštrio handžare, političari su i opet trepali o miru, o deklaracijama, o novim reformama, o novim pregovorima, o novim sporazumima i o novoj, tobože boljoj Jugoslaviji. Iz emigracije su se vratili u Hrvatsku neumrli književnik i pjesnik i državnik i borac Mile Budak, najveći junak hrvatskog oslobodilačkog rata Jure Francetić.